Hrvatska liječnička komora ima dugu tradiciju. Prva liječnička komora na tlu Hrvatske, osnovana davne 1903. godine, djelovala je sve do 1946. godine, kada poslijeratna komunistička vlast prekida njezin rad. Trebalo je skoro 50 godina da se steknu pretpostavke za obnovu Hrvatske liječničke komore. Ideja nekakva o nekoj staleškoj organizaciji počela je zapravo tamo još negdje 70. godina, kada je u Zboru formirana jedna komisija za ekonomska pitanja liječnika koju je vodio profesor Ferber. Ja sam bio član te komisije kao mladi stažista, ali je nažalost ta komisija zapravo je prestala sa radom jer se pokazalo da nemamo zakonske osnove za bilo kakve aktivnosti koje smo htjeli provoditi. Kako su slijedili događaje u Europi, tako je i kod nas dolazila ta ideja o na neki način ponovno jednoj intelektualnoj eliti koja bi se stvarala, u čemu sudjeluju dakako i sve udruge intelektualaca. U našem programu ja sam već ubacio osnivanje Hrvatske liječničke komore. Naravno, to je bio jedan od malih dijelova programa i smo imali puno veće programe sa osnivanjem države. Nažalost, šta se dogodilo? Nakon proglašenja samostalnosti Hrvatska je ušla u rat. Kada se pripremao prvi zakon koji je trebao regulirati zdravstvenu zaštitu u Republici Hrvatskoj, moram priznati da sam bio ja taj koji je dosta zagovarao da u njega unesemo Hrvatsku liječničku komoru. Zakon o zdravstvenoj zaštiti donesen je 1993. godine i objavljen u Narodnim novinama broj 75, no do formalnog ponovnog osnutka komore prošle su još 2 godine. Mi smo htjeli da naši liječnici imaju svoju profesionalnu organizaciju dostojnu njihovog poziva po uzoru na te srednjeevropske modele. Najveću naveljeno teret te radne skupine podnio je jasno tadašnji predsjednik primarius Egidio Čepulić, kojemu je svesrdno pomagao predsjednik zbora tada profesor dr. Ante Draženčić. Zatim su se uključili i profesor Kostović koji je bio dekan medicinskog fakulteta u to vrijeme, profesor Zurak koji je bio isto također iz medicinskog fakulteta. Zapravo se stvorila jedna određena atmosfera u Hrvatskom liječničkom zboru koji je zapravo iznjedrio i Hrvatsku liječničku komoru, mogu tako reći, jer smo mi svi koji smo počeli raditi, zahvaljujući profesoru Draženčiću koji u to vrijeme bio zapravo predsjednik Hrvatskog liječničkog zbora, pa smo onda primarius Čepulić, primarius Đurović i ja sam u to vrijeme nisam bio profesor nego primarius. Bili su još predstavnici fakulteta, ali prvi projekt temeljem kojeg se zapravo počela stvarati Hrvatska liječnička komora je nastao zapravo kod primariusa Čepulića. Znate kako Zagrepčani imaju one stanove gdje ima uvijek službenička soba, mala, ne? Tu smo mi u toj maloj sobici nas troje to napisali, naravno proučivši komore i svih onih zemalja koje su imale. 27. lipnja 1995. godine konačno je održana i osnivačka skupština komore, na kojoj je za predsjednika komore izabran primarius Egidio Čepulić. Za samostalnost i neovisnost komore ključno je bilo financiranje. Osnivači komore su odbili državnu pomoć. U izmjeni iskustava sa njemačkom i austrijskom komorom dobili vrlo jasne smjernice da ne smijemo ni na koji način dozvoliti da budemo financirani od države. Startali smo ne sa ničim, nego sa dugom. Mi smo od Hrvatskog liječničkog zbora posudili 120.000 kuna da možemo uopće organizirati izbore za delegate skupštine, da možemo organizirati skupštinu i da možemo organizirati izbor čelništva komore. Dakle, sa dugom krenu smo. Posuđeni novac komora je uz velike mjere štednje vrlo brzo vratila. Od tada do danas se financira uglavnom iz članarina. Dakle, ne da nismo tražili novce, mi smo obilato još praktički novce i davali, odnosno donirali one koji su imali neke veze sa medicinom i koji su jasno imali vrlo opravdanog razloga za takve donacije. Jako smo štedili novac i mislim da je to bio razlog da smo zapravo predali komoru sa ovoj novoj generaciji, kasnije sa 11 milijuna kuna suficita.
Jedna od javnih ovlasti komore izazvala je oprečne stavove struke. Vi svi znate da liječnici polažu svoju Hipokratovu zakletvu i da oni moraju prema njoj držati se te struke, ali treba i napredovati. Medicina se mijenja, svakih 10 godina se sve promijenilo ono što smo prije toga znali i to se mora pratiti. Da bi se to pratilo, utvrđena je licencija za rad koja vrijedi 6 godina, mora se za tih 6 godina skupljati određeni broj bodova kako bi mogli napredovati i nakon toga se opet produžuje pravo ili licenca za rad. Mnogi liječnici nisu bili za komoru, jer šta na jednom komora daje licence. Ako dade licencu, moraš ispuniti sve obaveze. Prema tome, tu je, na primjer, bilo isto nešto što je dosta indikativno bilo već onda. No danas zbog toga naši liječnici idu u korak sa znanošću. U ovih 25 godina Hrvatska liječnička komora opravdala je svoje postojanje. Komora je jako puno ispunila zadataka. Vrijeme nam ne dozvoljava. Mi smo neposredno sudjelovali u tome i u zakonu, stvaranju zakona o zdravstvenoj zaštiti i u zakonu o zdravstvenom osiguranju. Neposredno u radnoj grupi. Mislim da je komora sada ne samo ispunila sve te funkcije, nego ih nekad i premašila. Komora danas vjerodostojno predstavlja sve svoje članove, jamči građanima liječnike koji idu u korak s vremenom i koji su priznati stručnjaci diljem svijeta. Utemeljitelji komore imaju samo jedan savjet za nove generacije. Ja mislim da je komora ostvarila ono što svoju ulogu koju je trebala ostvariti i da ju ona ostvaruje i dalje. Čini mi se da je komora ipak uspostavila jedan vrlo ozbiljni status koji se respektira. Kad gledamo kako smo prije radili i kako sad radimo, naravno da smo vrlo, vrlo happy. I još je toliko toga ispred nas da jednostavno čovjek ne smije biti takav pa da zatvori oči i kaže ja to ne vidim, nije istina. Danas komora prvo vodi računa o liječništvu i ugledu liječništva u društvu. Danas mi imamo instituciju koja će nas u medijima zaštititi kad nas se neopravdano napada. Imamo instituciju koja nas zastupa na svim razinama i državne uprave, ali i u raznim strukovnim institucijama. Tijekom gotovo četvrt stoljeća od obnove njezinog djelovanja, komora je prošla zahtjevni put stvaranja identiteta i borbe za afirmaciju. Kakav je status komore danas? Gledajući danas s povijesne distance, četvrt stoljeća, možemo reći da su kolege napravili veliki uspjeh obnovom rada Hrvatske liječničke komore, jer komora je institucija koja se kontinuirano bori za prava i interese hrvatskih liječnika, ali i status liječnika u hrvatskom društvu. Sama činjenica da je Hrvatska liječnička komora danas nezaobilazan faktor kako u zdravstvenoj administraciji, tako i u širem društvenom aspektu, zapravo je priznanje svim kolegama koji su obnavljali njezin rad da su krenuli pravim putem, imali jasnu viziju i da se ta vizija kroz ovih četvrt stoljeća oživotvorila. Komora je danas nezaobilazan partner zdravstvenoj administraciji, ona je jamac sigurnosti hrvatskih liječnika, ali isto tako i utjecajan čimbenik hrvatskog društva. Uvjeren sam stoga da će i budući naraštaj hrvatskih liječnika prepoznati neovisnost i samostalnost naše komore kao temelj kontinuiranog unapređenja statusa liječničke struke u Hrvatskoj.